Lijep pozdrav poštovani gledatelji i dobrodošli u Dnevnik Plave televizije. Ostanite s nama, evo što donosimo u nastavku. Počela berba duhana. U Sopjanskom kraju zbog šteta od tuče prinos će biti i do 30% manji od očekivanog. 30. godišnjicu osnutka obilježavaju na poseban način. Za dan Virovitičko-podravske županije ove godine brojni zabavni, kulturni i sportski događaji. Po prvi put održava se Mrka trka, noćna ulična utrka u Virovitici. Andrija Esgeta i Tina Buran najbolji su vojnik i vojnikinja 38. naraštaja ročnih vojnika u Požeškoj vojarni 123. brigade. Postigli su najbolje rezultate na zahtjevnom testu tjelesne spremnosti, znanja i vojničkih vještina. Proizvodnja duhana jedna je od najvažnijih radno-intenzivnih kultura jer po hektaru zahtjeva između 700 i 1000 sati rada. Na području Virovitičko-podravske županije ujedno je i strateški važna, no unatoč tome sve su manje površine pod tom kulturom. Proizvodnju duhana već dugo godina prate i mnogi problemi poput nedostatka radne snage, no pojedina obiteljska poljoprivredna gospodarstva unatoč svemu ne odustaju. Protekli tjedan započele su prve berbe duhana. Kakvi će biti prinosi? Ima li štete na nasadima duhana i može li se pronaći radna snaga? Doznali smo u berbi u općini Sopje na poljima Bože Čupara. 8 ujutro je na polju duhana kod Bože Čupara, a današnja berba je već završena. Uz obitelj duhan beru nadničari kojih je sve manje, a i stariji su jer mladi se u tom poslu uopće ne vide. Pa to su većinom stariji ljudi koji već godinama idu u nadnice, koji su već dugo u tom poslu, pa oni samo nastavljaju. Mladi ljudi nisu zainteresirani, pošto je to relativno težak i prljav posao, pa bez obzira na visoku dnevnicu, radne snage nema. Iako je trenutna dnevnica 40 eura za nekoliko sati fizičkog rada, duhan je visoko izražena radno-intenzivna kultura koja zahtjeva od 700 do 1000 sati rada po hektaru, a uskoro će završiti i prve berbe. Prve berbe kod nas će trajati još sigurno nekakvih tjedan dana, možda nešto više. Poslije toga idemo u drugu berbu za lamanje cvijeta i daljnji poslovi koji nam slijede, od zaperaka, od punjenja daljnjih sušara i viših berbi. Koje se odvijaju unatoč tome što je protekli tjedan olujno nevrijeme zahvatilo i općinu Sopje. Na nekim nasadima šteta je 100%, no ovaj nasad je preživio tuču, kišu i vjetar. No, ovo polje nema baš nešto pretjerano štete, nekakvih 30%, prinos će biti smanjen sa 3200 kila na hektaru na nekakve 2500 do 700, ovisno još kako će završiti godina. A nju za sada prate i specifični problemi. Nedostatak radne snage prisutan je u svim poljoprivrednim granama i drugim gospodarskim sektorima, no ovu proizvodnju trenutno prati i vrlo visoka cijena energenata. Kompletna proizvodnja duhana opterećena je visokom cijenom plina. Plin je taj koji nam stvara velike troškove. Najviše nas tišti sad to što mi još uvijek zakupljeni megawatt plaćamo 110 eura, a znamo da na svjetskom i europskom tržištu cijena megawatt plina je sad pala na nekakvih 50, čak i ispod 50 eura. Prema tome, nismo s time zadovoljni. Zbog toga gotovo jednoglasno svi proizvođači duhana traže razgovore s nadležnim institucijama o korekciji cijene, što ističu moguće riješiti aneksima ugovora. Mi smo ugovore potpisivali 1, 2 i 3 godine, ovisno kak je tko želio. Ljudi su se odlučili na 3 godine iz razloga što je HEP plin konstantan i dobavljač kojemu mi vjerujemo. Pa smo iz tog razloga išli na 3 godine, pa nam se dogodilo da smo sami sebe zarobili na 3 godine sa tom cijenom koju imamo. Oni ne žele mijenjati taj ugovor, iako ima u članku ugovora jedan dio koji spominje mogućnost aneksa ugovora. Pa za sada trpe visoke cijene energenata. Unatoč problemima, za sada proizvođače duhana ipak prati i blago povećanje cijena duhana, a što će se događati do kraja proizvodne godine ostaje za vidjeti. Do tada ovoj obitelji preostaje pobrati zasađenih 9,5 hektara duhana.
30 je godina prošlo od uspostave županija u Hrvatskoj, pa većina ove godine obilježava 30. godišnjicu postojanja. Virovitičko-podravska županija 30. će rođendan proslaviti na poseban način. Kraj kolovoza i početak rujna u sklopu obilježavanja Dana županije održat će se različiti zabavni, kulturni i sportski događaj u čijoj će organizaciji sudjelovati sve jedinice lokalne uprave s područja županije te županijska turistička i sportska zajednica. Što su sve pripremili, najavili su na konferenciji za novinare. Tri su desetljeća prošla od osnutka Virovitičko-podravske županije, pa su važnu obljetnicu u županijskoj upravi odlučili obilježiti na poseban način. Dan županije, koji se obilježava 2. rujna, ove će godine biti popraćen raznim zabavnim, kulturnim i sportskim događajima. U ovo obilježavanje Dana županije uključit će se sve jedinice lokalne i regionalne samouprave, s područja županije sa brojnim kulturnim, sportskim, zabavnim događanjima kao i turističke zajednice. Predstavit ćemo turističku eno i gastro ponudu. Osim turističke eno i gastro ponude promovirat ćemo i sportske događaje. Dan županije se od 1996. godine slavi u spomen na obnoviteljsku skupštinu tadašnje Virovitičke županije održanu 1848. godine u Virovitici, na kojoj je bio nazočan i ban Josip Jelačić i na kojoj je izvršena restauracija hrvatskog činovništva, a županijska skupština Virovitičke županije stala pod hrvatski stijeg. Ovogodišnja svečana sjednica županijske skupštine Virovitičko-podravske županije održit će se 1. rujna. Naravno da ćemo na njoj zaslužnim pojedincima dijeliti najviše županijske nagrade i kao što je običaj prije svake svečane sjednice, svake svečanosti tog tipa, položit ćemo vijence i odati počast svim poginulim hrvatskim braniteljima. Obilježavanje Dana županije i 30. obljetnice njezina postojanja počet će 29. kolovoza i trajaće do 10. rujna. Počinje predstavljanjem digitalizirane knjige Ferde Šišića iz 1896. godine Virovitička županija u prošlosti. Mi ćemo i na ovom predstavljanju, osim digitalizirane knjige, predstaviti i tiskano izdanje u nakladi Virovitičko-podravske županije i gradske knjižnice Čitaonice u Virovitici. Obilježavanje se nastavlja putujućom izložbom fotografija Kristijana Toplaka pod nazivom 30 naj, koja će, osim u Virovitici, biti izložena i u Orahovici, Slatini i Pitomači. U tih 30 naj bit će i najznačajniji projekti, osobe, proizvodi, u biti sve ono što je prepoznatljivo za našu županiju, sve ono što je obilježilo našu županiju u zadnjih 30 godina. Treću godinu zaredom održava se i vinski festival Slavonija i Podravina Wine Not, a prvi od 6 festivalskih događaja pod nazivom Virovitica Wine and Art planiran je za 1. rujna u restoranu Dvorca Pejačević. Tako će se svi naši posjetitelji moći vratiti u vrijeme plemića, vrijeme balova, gdje će kud Virovitica, njihova plesna sekcija, izvesti dvoranske plesove, dok će za glazbu biti zadužen vokalni ansambl Kontese iz Suhopolja, a također posjetitelji će uživati u vinskoj poeziji grofa Antuna Pejačevića, koji će biti domaćin ovom događaju. 2. rujna rezerviran je za sportske aktivnosti. Uz tradicionalni panonsko-bilogorski biciklistički maraton u večernjim satima organizira se jedinstveni događaj. Po prvi put održat će se noćna utrka središtem Virovitice. Mrka trka će biti jedan slatki i kratki zapravo rekreativni događaj u koji se mogu priključiti svi bez obzira na dob, spol ili tjelesnu pripremljenost, jer su staze kružnog tipa, ravne su i nema nikakve visinske razlike i imamo zapravo dionice za sve, a one su 2,5, 5 i 10 km. Očekuju velik broj trkača koji će uz trčanje moći uživati i u pogledu na virovitičke gradske znamenitosti. Prijave su upravo otvorene. Prijave su otvorene danas od 10 sati na stotinka.hr i nadam se da će zapravo ljudi se prijaviti što više i uživati u utrci, a nakon utrke imamo parti uz DJ-a Lea Škrinjarića koji će zapravo začiniti cijelu našu utrku i možda
produžiti ostanak nekih naših trkača. Uz sve navedene događaje, organizatori najavljuju i predstavljanje nove brošure Županijske turističke zajednice te tradicionalni all-timer rally koji će se ove godine, 10. rujna, održati u podravskom dijelu Županije. U vojarni 123. brigade u Požegi jučer je održano završno natjecanje za najboljeg ročnog vojnika i vojnikinju aktualnog 38. naraštaja. Sudjelovalo je njih 10 koji su tijekom dragovoljnog vojnog osposobljavanja postigli najbolje rezultate na provjerama tjelesne spremnosti, testova znanja i vještina, vojničkog držanja i ponašanja, motivacije, odnosa prema nadređenima i svojim kolegama. Sva stečena znanja i vještine koje su usvojili tijekom temeljne obuke na dragovoljnom vojnom osposobljavanju morali su pokazati kroz uspješno i brzo savladavanje 15 zahtjevnih radnih točaka. Staza se sastojala od niza pješačkih prepreka koje su natjecatelji morali proći koristeći se posebnim tehnikama, a neke od njih bile su i vrlo zahtjevne poput pružanja prve pomoći, kretanja i snalaženja u prostoru, rukovanja osobnim oružjem, prepoznavanja eksplozivnih sredstava te gađanja sa i bez zaštitne maske. Na kraju iznimno zahtjevnog natjecanja najbolji u muškoj konkurenciji bio je ročnik Andrija Esgeta, a u ženskoj najbolje rezultate postigla je ročnica Tina Bura. Na vojni poziv sam se odlučio zbog toga što je moj otac i većinom cijela obitelj bio u vojsci, iz tog razloga najviše, i naravno prevlači me ovaj vojni poziv. Nadam se da ćemo donijeti jedno novo iskustvo kao što već i je. Cilj mi je postati što bolji vojnik i što bolja osoba i nadam se nekim novim iskustvima. Mladim ljudima poručujem da se odvaže doći na vojni rok ovdje u Požegu i da ostanu u vojsci, jer je ovo jedan zaista lijep poziv. Za ovaj poziv sam se prijavila zbog stjecanja novih vještina i iskustva. Žela bi se dalje nastaviti profesionalno razvijati u daljnoj karijeri. Cilj mi je doći do časničke škole. Naporno malo, ali je bilo jako, jako zanimljivo i htjela bi da svi dođu i okušaju se za ovaj poziv koji misle da su spremni. Stigli smo i do vremenske prognoze. U unutrašnjosti će sutra biti djelomice sunčano s promjenjivom naoblakom, prije podne mjestimice s kišom, osobito na istoku, a popodne je izgledan poneki lokalni pljusak, ponajviše u gorju i središnjim predjelima. Na Jadranu će biti pretežno sunčano i vruće, osobito u Dalmaciji. Na sjevernom dijelu je moguć pljusak još ujutro. Vjetar slab do umjeren, sjeveroistočni, na sjevernom Jadranu bura, mjestimice jaka, drugdje jugozapadnjak i jugo. Najniža temperatura bit će od 17 do 21, na moru između 24 i 27, a najviša dnevno uglavnom od 25 do 30, na Jadranu između 32 i 36 Celzijevih stupnjeva. Biometeorološke prilike će u unutrašnjosti zemlje i na sjevernom Jadranu u prvom dijelu dana biti nepovoljnije u odnosu na ostatak dana. Uz nešto niže temperature zraka u kopnenim predjelima, neki meteoropati mogu osjetiti blago poboljšanje općeg stanja. I dalje se savjetuje izbjegavanje suvišnih napora, lagana prehrana i dovoljno tekućine. U Dalmaciji i na južnom Jadranu i dalje će biti vruće, pa je potrebno primijeniti mjere zaštite od vrućina. Idućih će dana, prema prognozi Državnog hidrometeorološkog zavoda, biti djelomice sunčano i nestabilno, osobito na kopnu i na sjevernom Jadranu, a u subotu prije podne posvuda. Mjestimični pljuskovi i grmljavina u petak mogu biti izraženiji. Od nedjelje je izgledno stabilnije, sunčanije i na kopnu opet sve toplije. Vjetar slab, u petak umjeren jugozapadni, na moru i jugo, krajem subote na sjevernom Jadranu prolazno jak sjeverac, u nedjelju zapadnjak. Na kopnu će biti manje vruće, osobito u oblačniju subotu, a na obali i otocima i dalje će dani biti vrući, a noći tople i vrlo tople.
prognozom završavamo dnevnik. Hvala što ste bili s nama. Budite i sutra. Vidimo se u 18:30. Do tada dalje, pozdrav.